U novom broju novosti s braćom Italije. Osim što su povezani s mađarskim organizacijama koje sjever Hrvatske smatraju svojim vlasništvom, hrvatski desničari bliski su s članovima stranke Braćo Italije, koji smatraju da su Istra, Rijeka, Dalmacija talijanske zemlje i podržavaju frankistički vox. Olovo zakona. Sudsko vijeće koje se pobrinulo da Hrvoje Zovko dobije otkaz na HRT-u nije se rukovodilo ni zakonom, ni činjenicama u spisu, ni stabilnom sudskom praksom, nego su tom presudom Đuro Sesa i pridružena gospoda iskazali lojalnost partijskoj centrali sa stolnim mjestom u Banskim dvorima. Centar na stazi ekstremne desnice. U želji da ostane na čelu Europske komisije, Ursula von der Leyen otvoreno vabi i dijelove ekstremne desnice. Europski centar neuvjerljivo se prikazuje kao brana prodoru desnog ekstremizma, a u stvarnosti prihvaća njihove politike. Sve ankete takvoj desnici najavljuju uspjeh. Od tabua do trenda. Poliamorija i nemonogamija još uvijek izgledaju zabranjeno, primamljivo, opasno i seksi, a kapitalizam je to prepoznao i sada počinje raditi ono što radi svakoj subverziji. Pripitomljava je i disciplinira, prilagođava bolje stojećim mušterijama, pronalazi ciljne skupine za nove bestsellere, skupe terapije, streaming hitove i popratnu industriju. Čitajte novosti.